Anemija ili ti malo Prema kriterijumima, svjetske zdravstvene organizacije anemija se definiše kao koncentracija hemoglobina u krvi manje od 130 grama po litru ili hematokrit manje od 39% kod odraslih muškaraca, odnosno hemoglobin manji od 120 g po litru ili hematokrit manji od 37% kod odraslih žena. Krv i krvne ćelije. Krv je tečno tkivo i sastoji se od dva dela, tečnom koji se zove plazma i ćelijskog dela. Ćelijski deo sadrži nekoliko vrsta ćelija. Jedan od najvažnijih i najbrojnijih ćelija su crvena krvna zrnca, odnosno eritrociti. Ostali tipovi ćelija su bela krvna zrnca, odnosno leukociti i trombociti. U ovom članku se govori samo o crvenim krvnim zrncima. Eritrociti se proizvode u koštanoj srži, posle sa zrevanju u koštanoj srži puštaju se u krvotu. Molekul hemoglobina je funkcionalna jedinica i kompleksna struktura eritrocita. Suprotno većini ćelija u ljudskom telu, telu eritrociti nemaju jedro, metabolički centar ćelije. Iako su eritrociti e, napravljeni u koštanoj srži, u njihovu proizvodnju su uključeni mnogi drugi faktori. Na primjer, vožnje je veoma važna komponenta molekula hemoglobina, eritropoetin, molekul koji sekretuju bubrezi. Pospešuje se sazrijevanje eritrocita u koštavnoj srži. Nekoliko činjenica o anemiji. Anemija je zapravo znak procesa bolesti. Ne predstavlja samo bolest. Obično se klasifikuje kao hronična ili akutna. Hronična anemija se javlja tokom dužeg vremenskog perioda. Akutna anemija se javlja brzo. Određivanje da li je anemija prisutna dugo vremena ili je to nešto novo pomaže doktoru u pronalaženju uzroka. Ovo također pomaže da se predvidi koliko su ozbiljni simptomi anemije. U hroničnoj anemiji simptomi obično počinju polako i postepeno napreduju, dok od akutne anemije simptomi mogu biti nagli i uznemirujući. Crvene krvne ćelije žive oko 90 dana, tako da telo konstantno pokušava da ih zameni. Kod odraslih, proizvodnja eritrocita se odvije u koštanoj srži. Ukoliko postoje anemija, lekari pokušavaju da uh, utvrditi da li je nizak nivo eritrocita uzrokovan povećanim gubitkom eritrocita ili smanjenjem proizvodnje u koštanoj srži. Ukoliko se broj belih krvnih zrnaca i ili trombocita promeni, može Pomoć u određivanju može pomoći u određivanju uzroka anemije. Klasifikacija prema veličini eritrocita. Generalno postoje tri glavne vrste anemije. Klasifikovane prema veličini eritrocita. Ako su eritrociti manjih, manji od normalnih, to se zove mikrocidna anemija. Glavni uzroci ove vrste je nedostatak vožnja i telasemija, naslednji poremeće hemoglobina. Anemija zbog nedostatka gvožđa, sideropenijska anemija, spada u najčešće anemije u populaciji. Više o, o ovom uzroku ćemo govoriti u nastavku teksta. Ako je veličina eritrocita normalne veličine, ali nizak broj, ovo se zove normocitna anemija, kao što je anemija koja prati hroničnu bolest ili anemija vezana za bubrežnu insuficijenciju. Ako je veličina eritrocita veća od normalne, onda se zove makrocitna anemija. Glavni uzroci ovog tipa su perniciozna anemija i anemija vezana za alkoholizam. Podela anemija prema uzroku. Postoje mnogi medicinski uslovi koji uzrokuju anemiju. Najčešće su uh, anemije nastale usled akutnog krvarenja. Gubita krvi kroz teško menstrualno krvarenje ili rane može izazvati anemiju. Gastrointestinalni ukusi ili kanceri kao što je kancer debelog crijeva mogu također izazvati anemiju. Anemija nastale nedostatkom gožđa. koštanoj srži treba gožđe da bi eritrociti pravilno sazrevali. Gožđe, FE, kemijska oznaka, igra važnu ulogu u pravilnoj strukturi molekula hemoglobina. Ako je unos gožđe ograničen ili neadekvatan, zbog slabog unosa hrane može doći do anemije. To se zove uh, anemija nastala zbog nedostatka gvožđa. Ona može nastati kada postoje čirevi na želucu, hronično krvarenje, rak debelog creva, kancer materice, rak grlića materice, polipi u debelom crevu, uh, hemoroidi itd. Kod ovakvih stanja zbog hroničnog uh, sporog gubitka krvi, gvožđe se također konstantno gubi kao deo krvi. Anemija nastala zbog neke hronične bolesti svako dugotrajno zdravstveno stanje može dovesti do anemije. Tipičan mehanizam ovog procesa je nepoznat, ali svako dugotrajno zdravstveno stanje kao što je hronična infekcija, internističke bolesti ili kancer može izazvati ovu vrstu anemije. Anemija nastala zbog bubrežne bolesti. Bubrezi oslobađaju hormon koji se zove eritropoetin koji pomaže koštane srži da proizvodi eritrocite. Kod ljudi sa kroničnom dugotrajnom bubržnom insuficijencijom proizvodnja ovog hormona je smanjena, a samim time se smanjuje i proizvodnja eritrocita, uzrokujući anemiju. Anemija vezana za trudnoću, povećanje količina tečnosti dobijena tokom trudnoće, razređuju krv. Što se može odraziti kao anemija, pošto je relativna koncentracija eritrocita niža? Anemija nastala zbog loše ishrane. Pored gožja postoje još neki vitamini i minerali, neophodni za pravilno sazrevanje eritrocita. Vitamin B12 i folati ili folna kiselina su potrebni za pravilnu proizvodnju hemoglobina. Nedostatak bilo koja od ovih komponenta može izazvati anemiju zbog neadekvatne proizvodnje eritrocita. Loša ishrana je glavni uzrok niske vrednosti folata i vitamina B12. Strogi ve vegetarijanci koji ne uzimaju dovoljno vitamina su u opasnosti da imaju nedostatak vitamina B12, što uzrokuje anemiju nastalo zbog loše iskrene. Perniciozna anemija. Ovo je anemija kod koje postoji nedostatak, odnosno deficit vitamina B12. Kod ove anemije može postojati problem u digestivnom traktu, zbog kog će biti slaba absorpcija vitamina B12. Anemija srpastih ćelija. Kod nekih osoba problem može biti povezan sa proizvodnjom abnormalnih molekula hemoglobina. U ovom slučaju problem hemoglobina je kvalitativan ili funkcionalan. Abnorm, e, abnormalni molekuli hemoglobina mogu uzrokovati probleme u strukturi samih eritrocita i mogu postati polumesečasti. Srpaste ćelije. Ova bolest je nasledna i češće se javlja e, kod ljudi afričkog, bliskoistočnog i mediteranskog porekla. osobama sa anemijom srpastih ćelija se ova bolest može dijagnostikovati još u detinstvu u zavisnosti od težine i simptoma njihove bolesti. Talasemija, ova je još jedna grupa anemija hemoglobinskog porekla. Postoji mnogo vrsta talasemije koje variraju u težini od blage talasemije minor do teške talasemije major. Ove anemije uzrokuju kvantitativne abnormalnosti hemoglobina, što znači da je napravljena nedovoljna količina ispravnih hemoglobinskih molekula. Talasemija je češća kod ljudi iz afričkih, mediteranskih i jugoistočnih azijskih zemalja. Alkoholizam, slaba ishrana i nedostaci vitamina i minerala povezani su sa alkoholizmom. I sam alkohol može biti toksičan za koštanu srž i može usporiti proizvodnju eritrocita. Kombinacija ovih faktora može dovesti do anemije kod alkoholičara. Anemija povezana sa koštanom srži. E, neki karcinomi koji zahvataju krvne ćelije kao što su leukemije ili limfoni mogu promijeniti proizvodnju crvenih krvnih zrnaca i dovesti do anemije. Drugi procesi mogu biti povezani sa rakom iz drugog organa koji se širi do koštane srži. Aplastična anemija Neke virusne infekcije povremeno mogu ozbiljno utjecati na koštanu srž i značajno smanjiti proizvodnju svih krvnih elemenata. He, e, hemoterapija i neki drugi lijekovi mogu prouzrokovati aplastičnu anemiju. Hemolitička anemija Normalan oblik eritrocita je važan za njihovu funkciju. Hemolitička anemija je vrsta anemija kod koja dolazi do pucanja eritrocita, poznato kao hemolize, i oni, na, i oni postaju disfunkcionalni. Neki oblici hemolitičke anemije mogu biti nasledni uz uh, konstantno uništavanje i brzu uh, reprodukciju eritrocita. Ova vrsta uništavanja može se desiti i kod normalnih eritrocita u određenim uslovima, na primjer kod abnormalnih srčanih zalistaka koji oštećuju krvne ćelije ili zbog određenih lekova koji ometaju pravilnu strukturu uh, eritrocita. Anemija uzrokovana lekovima. Mnogi uobičajeni lekovi mogu povremeno uzrokovati anemiju kao neželjeni efekat. Mehanizmi pomoću kojih lekovi mogu izazvati anemiju su mnogobrojni. Hemoliza, toksičnost koštane srži i specifične su za lekove. Lekovi koji najčešće uzrokuju anemiju su lekovi za hemioterapiju koji se koriste za lečenje karcinoma. Anemija izazvana hemioterapijom. Ostale lekovi koji mogu uzrokovati anemiju uh, uključuju lekove za transportaciju, kortikosteroidi, HIV lekove, neke lekove protiv malarije, neke antibiotike, penicilin, oranfenikol, antimikotične uh, lekovi i antihistaminike. Također, oni uzrokuju anemiju uzrokovana lekovima. Ostali uzročnici, drugi manje poznati uzroci anemije su uh, problemi sa tiroidnom žleznom, kanceri, bolesti jetre, autoimunoboljenja kao što je lupus, paroksizmalna noćna hemoglobinurija, trovanje olovom, sida, malarija, virusni hepatitis, mononukleoza, parazitske infekcije, poremeće krvarenja i izloženost insekticidima. Važno je napomenuti da postoje mnogi drugi potencijalni uzroci anemije koji nisu uključeni u ovu listu, jer su ovo samo neki od najčešćih i najopasnijih uzroka. Simptomi anemije Pošto nizak nivo eritrocita smanjuje prijenos kiselnika, svakom tkivu u organizmu, anemija može izazvati različite znakove i simptome, također može pogošati simptome bilo kog drugog, prvobitnog zdravstvenog stanja. Ako je anemija blaga, može se desiti da ne izaziva nikakve simptome. Ako anemija polako nastane, E, i e, postaje postepeno vaš organizam se može prilagoditi i nadoknaditi promenu. U ovom slučaju ne smije biti simptoma sve dok anemija ne postane ozbiljnija. Najčešći Najčešće simptomi anemije mogu uključivati umor, smanjenu energiju, slabost, kratak dah, mršavost, ubrzan rad srca kao i osjećaj lupanja srca i e, bledolik izgled. Simptomi teške anemije mogu uključivati bol u grudima, anginu pektoris ili srčani udar, vrtoglavicu, nesvesticu ili gubitak svijesti i ubrzan rad srca odnosno tahikardija. Neki od znakova koji mogu ukazati na anemiju kod pojedinih pacijenata je promjena boja stolice, uključujući crnu katranu stolicu, lepljiv i jak miris. obojenih ili vidljivo krvavih stolica u je koja anemija nastala kao posljedica gubitka krvi kroz gastrointestinalni trakt, nizak krvni pritisak, ubrzano disanje, bleda ili e, hladna koža, pojava žutice, žuta prebojenost kože i vidljivi suzokoža, ako je anemija posljedica hemolize eritrocita, šum na srcu i e, proši, proširenje slezine sa određenim uzrocima anemije. Kada tražiti medicinsku pomoć za anemiju? Pošto je anemija obično pokazatelj neke druge bolesti koja leže u osnovi, ona mora biti u potpunosti a, proverena od strane lekara i potrebno je provesti, provesti odgovarajuća testiranja a, kako bi se utvrdio uzrok. Stoga, ukoliko su prisutni znaci ili simptomi anemije, treba da se obratite svom lekaru za procenu a, svog stanja kod starijih osoba i kod onih sa hroničnim bolestima kao što su bolesti srca ili bolesti pluća simptomi anemije mogu biti izraženi i treba dobro e, provjeriti ovakva stanja teško je dijagnostikovati anemiju kod kuća osim ako je krvarenje očigledno ako je krvarenje evidentno kao i kod ozbiljnih po, e, povreda potrebna vam je hitna medicinska pomoć Ovako vrsta akutne anemije verovatno će izazvati teže i nepovoljne simptome nego hronične dugotrajne anemije. Mnoge osobe sa hroničnim stanjima kao što je anemija srpastih ćelija znaju kada imaju napad kriza srpastih ćelija i u ovom slučaju trebate odmah potražiti medicinsku pomoć. Dijagnoza lekari e, mogu lako otkriti anemiju uzimanjem e, uzorka, krvi za potpunu krvnu sliku. Na osnovu rezultata testa kompletne krvne slike, lekar može tražiti još različitih testova kako bi odredio tačan uzrok anemije. Kompletna krvna slika se može izvršiti kao deo rutinskog pregleda ili na osnovu prisutnosti znakova i simptoma koji ukazuju na anemiju. Fizikalni pregled i medicinska istorija igraju ključnu ulogu u dijagnostici uzroka anemije. Neke od važnijih činjenica koje lekar treba da pita pacijenta vezane za porovičnu istoriju, prethodnu ličnu istoriju anemije ili drugih hraničnih stanja, za lekove, za boju stolice i urina, za probleme sa krvarenjem, za društvene navike kao što je unos alkohola možemo pomoći da lakše postavi dijagnozu. Dok vrši potpuni fizički pregled pacijenta, lekar također treba obratiti pažnju na opšti izgled, Znak umura, umora, bledila, žuticu, žuta prebojnost koži i vidljivi su zokoža. Uvećamo slezinu, spanu megaliju ili jetru, hepato, megaliju, srčane zvuki i limfne čvorovi. Postoji anemija samo simptom druge bolesti. Lekari će želiti da odrede koje, koje stanje, odnosno bolest, izaziva anemiju. Nekim pacijentima može biti potrebno mnogo dodatnih testova, a drugima će možda biti potrebno nekoliko. Na primjer, anemičnoj osobi sa poznatim ulceracijama na želucu obično a, nema potrebe višestruko testirati krvi, ali će biti potrebno da se pregleda stanje želuca i crijeva kod gastroenterologa. S druge strane, osoba sa pozitivnom porovičnom anamnezom anemije i bez očiglednog izvora gubitka krvi može biti potrebno više laboratorijskih testova i drugih vidova dijagnostičkih procedura. Laboratorijski testovi koji se najčešće koriste za dijagnozu anemija jesu kompletna krvna slika, odnosno KKS, određuje težinu i vrstu anemije, mikrocitna, normocitna anemija ili makrocitna anemija i obično je prvi test koji se naručuje. Informacija o drugim krvnim ćelijama, bela krvna zrnca ćelije i trombociti također su uključene u kks Merenja hemoglobina i hematokrita se često koriste za dijagnozu anemije. Oni mere količinu hemoglobina što precizno određuje količinu eritrocita u krvi. Dokazivanje hemoglobina u stolici. Dokazivanje krvi u stolici može o, otkriti da li postoji krvarenje žaloca ili creva, test na okupno krvarenje. Razmaz periferne krvi. Gde se eritrociti posmatraju pod mikroskopom da bi se odredila njihova veličina? oblik, broj i izgled, kao i da se procene druge ćelije krvi. Nivo gvoždje. Nivo gvoždje u serumu može reći lekaru da li je anemija povezana sa nedostatkom gvožđa ili ne. Ovaj test je obično praćen drugim testovima koji mere kapacitet skladištenja gvoždje u telu, kao što je nivo transferine i nivo feritina. Nivo transferina. Procjenjuje količinu proteina koji transportuje gvoždje kroz tijelo. Ferritin. Procenjuje se koliko ima dostupno gvoždja organizmu. On predstavlja depo gvoždja. Folati. Folna kiselina je potrebna za proizvodnju eritrocita koji može biti niza kod ljudi sa lošom ishranom. Vitamin B12. Vitamin B12 je potreban za proizvodnju eritrocita i nizak je kod ljudi sa lošom ishranom ili u penicioznoj anemiji. Bili rubi. Vrednosti bili rubina su korisne za utvrđivanje da li dolazi do hemolize eritrocita unutar tijela, što može biti znak hemolitičke anemije. Nivo olovo u organizmu. Olovo je e, i tuten, izuzetno toksično i ranije je bio e, jednom od najčešćih uzroka anemije kod djece. Hemoglobinska elektroforeza Ponekad se koristi kada osoba ima pozitivnu porovičnu anamnezu anemije. Ovaj test pruža informacije o anemiji srpastih ćelija ili talasemiji. Broj retikulocita Mera novih nezrelih eritrocita proizvedenih u košnanoj srži mogu ukazivati na postojanje anemije. Testovi za proveru funkcije jetre Određivanje ASTR i IOTA su uobičajeni testovi za procjenu normalne funkcije jetre, što može dovesti do osnovne bolesti koja uzrokuje samu anemiju. Testovi za provaju funkcije bubrega. Urea i kreatinin test je rutinski i može pomoći da se utvrdi da li postoji bilo kakva disfunkcija bubrega. Otkazivanje bubrega može e, rezultirati nedostatkom eritropoetina, što dovodi do anemije. Biopsija koštane srži. Radi se ukoliko postoji sumnja na problem koštane srži. Lečenje anemije. Lečenje zavisi od uzroka i težine anemije. Ako je anemija blaga i bez simptoma ili sa minimalnim simptomima, temeljna istraga lekara će biti obavljena u ambulantnom okruženju, lekarska ordinacija. Ako se pronađe bilo koji uzrok, započeće se odgovarajuće lečenje. Na primjer, ako je anemija blaga i utvrđeno je da je povezana sa niskim nivoima gvožđa, onda se mogu dati suplementi gvožđa dok se dalje istražuje uzrok nedostatka gvožđa. S druge strane, ako je anemija povezana sa iznenadnim gubitkom krvi od povrede ili krvarenja zbog čira na žalcu, onda se može zahtijevati hospitalizacija i transfuzija eritrocita za ublažavanje simptoma i zamen izgubljene krvi krvarenje će se zaustaviti i posle nekog vremena simptomi će prestati. Transfuzija krvi može biti potrebna u drugim manje kritičnim situacijama. Naprimjer, kod osobe koja primi hemioterapiju, lekari mogu očekivati probleme sa koštavnom srži ovog pacijenta zbog hemioterapije. Stoga lekar može rutinski da proveri krvno tkivo i ukoliko nije zadovoljan rezultatima testa može zatražiti transfuziju eritrocita kako bi pomogli da se simptomi anemije smanji. Lekovi za lečenje anemije Lekovi i tretmani koji se najčešće koriste jesu voždje koje se može uzimati tokom trudnoće i kada je nivo gvoždje u krvi niza. Važno je odrediti uzrok nedostatka gvoždja i pravilno lečiti. Vitaminski suplementi mogu e, zamijeniti folate i vitamin B12 kod ljudi sa lošim navikama u ishrani. Kod ljudi sa pernicioznom anemijom koji nisu u mogućnosti da apsorbuju dovoljno količine vitamina B12, e, mesečne injekcije vitamina B12 se obično koriste za popunjavanje nivoa vitamina B12 i ispravljanje anemije epoetin alfa procrit epogen je lek koji se može dati kao injekcija za povećanje proizvodnje eritrocita kod ljudi sa bubrežnom insuficijencijom. Proizvodnja eritropoetina je smanjena kod ljudi sa naprednom bubrežnom insuficijencijom kako je ranije opisano. Ako je alkohol uzroka anemije, onda je potrebno zaustaviti konzumiranje alkohola. Uz to treba promijeniti životne navike i zdravije se hraniti. Praćenje anemije. Praćenje od oba osoba sa anemijom zavisit će od vrste. Većina će zahtjevati ponovljena vađenja krvi i rađenje kompletne krvne slike. Također, Ponavljane posjete lekarskoj ordinaciji generalno se preporučuju kako bi se utvrdio napredak lečenja. Prevencija anemija. Najčešće se sprečavaju pojedini uobičajeni oblici anemije pomoću zdrave ishrane i smanjenom unosu alkohola. Mnoge vrste anemije se mogu izveći tako što lekar, zato što će lekar zahtevati radomne preglede kako bi se odradili testovi krvi. Hvala vam na pažnji, opširne informacije na ovu temu možete pronaći na našem portalu, link koja se nalazi u opisu ovog videomaterijala. Također bismo vas zamolili da lakujete ovaj video, podelite sa svojim prijateljima na društvenim mrežama, zapratite naš YouTube kanal kao i prostale profile na Facebooku, Twitteru i Instagramu. Prijatno!